Kandidati za odbornike Saveza nezavisnih socijaldemokrata obišli su Veliku Obarsku gdje su zajedno sa aktivistima, mještanima kroz podjelu promotivnog materijala i razgovor predstavili svoju izbornu platformu. Kada je u pitanju SNSD, mi smo pokazivali dominaciju u Velikoj Obarskoj. Ja iskreno očekujem i ovoga puta veliku pobjedu SNSD u Velikoj Obarskoj za odborničku listu i za našeg zajedničkog kandidata za gradonačelnika. Danas se nalazimo ovdje u Velikoj Obarskoj, u mom rodnom selu gdje sam ja odrasla i gdje sam ostala da živim. Ono što bih istakla da je Velika Obarska izuzetno prirodno bogatstvo, imamo svu sreću što se ovakvo mjesto nalazi baš u našem dijelu Republike. Okupili smo se danas zajedno sa svim ovim kandidatima da obiđemo mještane Velike Obarske koji su izuzetno kvalitetni, dobri ljudi, dobri domaćini koji se susreću sa svojim problemima, da ih saslušamo i da eventualno ponudimo im neka rješenja. Ono što treba istaći jeste za Veliku Obarsku, a i Malu Obarsku, da zaista su ljudi ostali na svojim kućama, vrijedi su, rade, bave se poljoprivrednom proizvodnjom i mi ćemo ih na narednom periodu daleko više i podržavati i rješavati neke određene infrastrukturne probleme koje imaju na ovom području. Nadamo se da poslije ovih izbora, poslije uspjeha SNSD ulaska u gradsku vlast, da će još više biti urađeno za mjesnu zajednicu Veliku Obarsku. Neću da kažem da do sad nije to dosta toga urađeno, ali mislim da ova mjesna zajednica zaslužuje još više. Ono što mogu poručiti svim građanima i mještanima Obarske, pošto sam odbornik već 12 godina, da će nastaviti raditi istim kapacitetom kao i do sad. Tako da sam uvijek na raspolaganju, da li bili izbor ili ne bili, znači uvijek sam tu sa narodom. Rejon 4, kom pripadaju Mala i Velika Obarska, Gornji i Donji Crnilovo i Batković, do sada je bio najveće uporište ove stranke. Te su sigurni da će ih i ovog 15. novembra ljudi iz ovih mjesnih zajednica podržati, te im tako pomoći da ostvare apsolutnu izbornu pobjedu u Bijeljini, poručili su iz SNSD-a.